Na izgled jedno jednostavno pitanje, ali isto tako pitanje koje nam može poslužiti za dublje razumijevanje samog značenja pričesnih obreda s kojim idemo prema vrhuncu euharistijskog slavlja. Na samom početku treba naglasiti kako se u općoj uredbi rimskog misala izričito ne navodi stav tijela kojega bi vjernik trebao imati nakon što primi svetu pričest. Tako da vjernik ne čini pogrešno bilo da odluči kleknuti, sjesti ili ostati stajati na svom mjestu. Treba biti također svjestan kako i neke druge okolnosti mogu utjecati na to kakav će biti naš stav. Na primjer, imamo li svoje mjesto u klupi ili vlada li velika gužva u crkvi. Ono na što bi svakako volio svratiti pozornost je to da je se u određenom smislu izgubila zajedničarska dimenzija pričesti u odnosu na osobni susret vjernika i Krista na kojem je trenutno puno veći naglasak. Trebalo bi pronaći mjesta za obje dimenzije za vrijeme Euharistije. Ako malo pažljivije promotrimo određene naznake iz opće uredbe rimskog misala, vrlo lako ćemo primijetiti kako je u obredima pričesti velik naglasak na zajednici, jer u pričesti bi vjernik, osim što postaje jedno s Kristom, to u određenom smislu treba postati i s braćom i sestrama. Tako se kaže kako vjernici u pričesti jednoga kruha tvore jedno tijelo. Isto tako valja naglasiti kako je uloga pričesne pjesme izraziti duhovno jedinstvo svih pričesnika, koji isto tako zajedno u procesiji pristupaju oltaru. Iz svega ovoga mogli bi zaključiti kako ne bi bilo loše poraditi na ovoj dimenziji u našim zajednicama, te da za vrijeme pričesti kroz pjesmu bude vidljivije zajedništvo i radost među vjernicima zbog susreta s Kristom. Ako bi se nekako trebalo odlučiti za jedan od ona tri stava, možda bi nekako najprikladniji bio stojeći stav nakon pričesti. Ali pokraj ove zajedničarske dimenzije ne bi smjeli nikako zaboraviti i na osobni susret vjernika i s Kristom, koji svoj vrhunac svakako ima u primanju svete pričesti. Tako na nekoliko mjesta nailazimo da bi trebala biti prisutna u Euharistiji sveta šutnja, koja, ako smo iskreni, nije u tolikoj mjeri prisutna u našim zajednicama. Jedan od dijelova Euharistije u kojima bi se trebalo i moglo ostati u šutnji je svakako onaj moment nakon što završi pričesna pjesma i kada bi vjernik trebao hvaliti i moliti Boga u svom srcu. Isto tako bih naglasio kako bi i svećenik i vjernik nakon završetka euharistijskog slavlja trebali kratko ostati u molitvi i šutnji i na jedan takav način zahvaliti Gospodinu. Rimski misal čak donosi i određene molitve koje se mogu izreći u tom trenutku. Naprimjer, u takvim trenucima, nakon pričesti i nakon mise, u toj molitvi i šutnji, vjernik bi mogao imati stav klečanja koji je svakako prikladan za jedan takav trenutak. Vjerujem kako se iz svega ovoga mogu zadržati različiti stavovi za vrijeme Euharistije ako bi se malo poradilo na određenim dijelovima.